Tajna ribljeg oka. Prvi je roman u kojemu se pojavljuje Domagoj Kovačić. Izuzetno maštovit dječak. Jedna od omiljenih aktivnosti Domagoja Kovačića je promatranje čudaka na Cvjetnom trgu. Jako važno za roman i za život Domagoja Kovačića je da je u obitelji slika. A sliku je našao i kupio na Jakuševcu Domagojev djed. Domagoj i njegova baka su uvjereni da je slika originalna, znači da je djelo velikog majstora, dok ostali članovi obitelji baš i nisu, jer su svojevremeno sliku dali Puhovskom likovnom kritičaru koji je rekao da to nije djelo Vincenta van Gogha. Jedno jutro Domagoj se probudi i ugleda muškarca kako gleda u prozor njegove sobe. Muškarac ima izbuljene oči, tako da mu Domagoj odmah da nadimak riblje oko. Riblje oko Domagoj je bio sumnjiv čim ga je vidio. Istog dana pokvari se štednjak u stanu Kovačićevih. Stiže električar Horvat koji je Domagoju također sumnjiv. Zatim Domagoj otkrije da je netko bio u njegovoj sobi dok ukućana nije bilo u stanu. Kada Domagoj zapazi da ga do škole prati Puhovski, onaj likovni kritičar koji je tvrdio da slika nije djelo Vincenta van Gogha, zaključi da ima posla s bandom opasnih kriminalaca. Kriminalci kojima se Domagoj našao na putu puno su opasniji nego što je to Domagoj mislio. Veliki mu je problem u tome što mu nitko ne vjeruje. On često izmišlja priče i svi oko njega misle da izmišlja i ovo što sad priča. Zapravo nije baš da mu nitko ne vjeruje. Vjeruje mu Jagoda, djevojčica koja je zaljubljena u njega. I tako Domagoj i Jagoda skupa kreću rješavati tajnu ribljeg oka. U najkritičnijem trenutku pomoć im dolazi sa sasvim neočekivane strane. Pomaže im jedan od čudaka sa Cvjetnog trga. A Domagoj, pa i čitatelji tajne ribljeg oka, shvate da ljudi često nisu onakvi kakvima se doimljuju na prvi pogled.